onda je zlatno pravilo aktivna obrana. Mi nismo ekspanzivna posuda, mi smo obrambeni savez. Hrvatska imala svoje razloge zašto je ušla u NATO, nakon što su je šutali 20 godina, to nije Rusija, ali okej, razumijem da neke države su ušle zbog straha od Rusije. S tom Rusijom na vratu u zadnjih 30 godina prosperirali su kao u zadnjih 300 i sad treba tenziju malo smiriti. Dakle, kažu da je napad najbolja obrana. Možda u nogometu, ali ovo je košarka. Ovdje je obrana. O kojem napadu govorimo? Govorimo o širenju NATO-a. To je napad? To je napad, apsolutno. A vi opravdavate? To je figurativni napad. To je figurativni napad. Prema tome, dok sam predsjednik Hrvatske, bit ću protiv toga da se NATO širi igdje. Jeste me razumili? Trebali smo navratiti i Hrvatska na položaj prije 97. kao što traži Putin. Dakle, da iziđe iz NATO. Što to znači zapravo? Zašto opravdavate to? Što opravdavate? Opravdavate u ovom trenutku rusku prijetnju time da je NATO zapravo napao Rusiju ili ruske interese? Znači, po vama se NATO treba širiti na Ukrajinu i Gruziju. Ok, sretno s tim. Ja ne kažem da treba, ali u ovom trenutku... Ja mislim da ne smije i da onaj ko to zagovara radi protiv sigurnosnih interesa Hrvatskog naroda i Hrvatske republike. Jer nemojte zaboraviti, mi smo u NATO. Dakle, to obvezuje i nas. Sutra će netko doći sa odlukom, pa idete i vi tamo. To se treba spriječiti. I zemljama treba dati garancije. Nemojte mi uspoređivati s Putinom. To su vrlo jeftine i prizemne fore. Dakle, Putin je Putin, Hitler je Hitler, Minhen je Minhen. Te stvari nemaju veze jedna s drugim. Putin je stariji čovjek. Otići će sutra. Rusija neće otići. Ista zemlja, ista tradicija, ista povijest, isti strahovi, iste neuroze od zapada, kao prije 100 godina, to ostaje isto. Prema tome sa tim štosevima da šta sad treba Hrvatsku vratiti na deli, ko je to rekao? Ko je rekao da Latviju treba vratiti tamo? Tu smo gdje jesmo, tu su naši saveznici. Ali u jednom trenutku treba reći dosta. Gdje je kraj NATO-a? Širenjem NATO-a i vi preuzimate obaveze. Jeste spremni na to? Hoćete vi svoje dijete poslati u Ukrajinu, u Poltavu? Hoćete to napraviti? Pa niko ni to u ovom trenutku niti ne traži, niti se predlaže. Pobogu, kada nešto... Ali kako znate da to preko sada neće biti mogućnost? Dakle, kad jednom preuzmete obavezu, nema natrag, kada dignete kredit, ne možete plakat zašto ste ga digli. Dajte slušajte što govorite. To su jako ozbiljne i opasne stvari. Dakle, NATO je došao dovoljno na istok. Dosta je. Dosta je. Cijeli život to radim, gledam. Cijeli svoj prokleti život u karijeri. I neki ljudi zajedno sa mnom. Dosta je. Dobre, dakle, i ulaskom Bosne i Hercegovine... Kako će ove riječi odjekati u svijetu sutra će... Govore svi, pobogu. Dajte slušajte oko sebe. Pa zapovjednik njemačke mornarice je odstupio prije 2 tjedna zato što je rekao stvari o kojima svi govore. Njemačke, ne Hortijeve mornarice. Njemačke, Kriegsmarine. Je na nekom skupu rekao da se treba pokazati više poštovanja. Ovo je stvari koje ja govorim. Dakle, to je svima, to su potpuno jasne istine. Sutra ćete biti heroj u moskovskom tisku, to je sigurno. A bili ste i posljednji put kad ste govorili o tome, iznosili su vaše riječi sa doista velikim triumfom. Triumfom? Da. Gledajte, razlika je u tome što ja s Moskvom nemam nikakve kontakte, nikakve veze. Puno manje nego s vašim tamo. Ono što govorim, govorim zdravorazumski temeljem iskustva i kao hrvatski predsjednik, ne litvanski, ne američki, ne iz Downing Street, hrvatski predsjednik. Dakle, naša mala puška i naš mali takuin, to je naš interes. Možemo biti globalni heroji. I poginut na vojni. Na Ukrajini nije ni blizu NATO. Sljedećih 10 godina vjerojatno neće zadovoljiti sve kriterije za ulazak u NATO. Što opravdava... U NATO se ulazi po političkim kriterijima. Ajmo dosta, idemo dalje. Dakle, možemo se vratiti na obranu... Tjerate me da se tu sad svažemo, dakle govorite nevjerojatno besmislica. Stvarno besmislica. Možemo li se vratiti i samo da kažem još jednu stvar. Dakle, novinarstvo je novinarstvo. Nemojte se zezati s hrvatskim leđima. Donjim dijelom leđa. Dakle, su vrlo ozbiljne stvari za nas. I obvezuju se. Sutra će ući u NATO, neka država, recimo Crna Gora, uđe u NATO i onda se promijeni vlast. Šta se dogodilo? Gdje je jamstvo sigurnosne zaštite? To su jako delikatne stvari. Dakle, ja kad nekog primam u obitelj, bez obzira što djeca imaju pravo izbora, ali ovdje nisu djeca, mi smo odrasli. Dakle, kad nekog primaš u obitelj, želi znati ko je to. Bosna i Hercegovina u NATO, kako? Kako u ovoj situaciji? Tamo satiru Hrvate, država je nikakva, nefunkcionalna, dakle u funkcionalnom smislu nikakva i trebali bi ući u NATO. I još im se podgrijava iluzija da će ući u NATO. Evo, pregovarate u NATO. Nećete ući nikad u NATO ovakve. Ali privolu za tako nešto daje i Hrvatska i Turska. Dakle, dok god je neko protiv,
tome se mora razgovarati. Ali ne, mantra NATO-a, koji govori valjda u ime dviju, triju država je, mi to ne možemo napraviti. Ne možete napraviti. Jeste razmišljali o tome da Rusiju to strahovito smeta i da je to opasna država? Tek strahovito to smeta. Dakle, ne ulazimo u razloge, u opravdanost. Imamo problem o kojem trebamo razgovarati ozbiljno na najvišoj razini. A ne ljude naoružavati pračkama i pljucama i govori da se pripremaju za borbu protiv termonuklearne sila, koja ne dijeli ove